Dobar vam večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u STV Vijesti. Politika koju promovira Andrej Plenković je pogubna za hrvatske nacionalne interese, poručio je prvi čovjek Domovinskog pokreta Ivan Penava, komentiravši današnju sjednicu Antikorupcijskog vijeća te Odbora za Ustav i Poslovnik. Pozdravio je odustanak od sprječavanja Dragana Kovačevića da svjedoči u Saboru o sastancima na kojima se, kaže, odlučivalo o sudbini INA-e, JANAF-a i hrvatskog gospodarstva. Oko toga misli i slutnje za koje smo se nadali da nisu točne kroz izjave i svjedočenje Dragana Kovačevića se ipak pokazuju istinitim i pogubnim za Hrvatsku, istaknuo je predsjednik Domovinskog pokreta. Podsjetio je da je u prosincu 2016. Andrej Plenković dao obećanje da će INA-u vratiti u okrilje Hrvatske, da je plan za to gotov te da to ništa neće koštati hrvatske građane. Danas se, poručuje Penava, ispostavilo da je izrekao hrpu praznih riječi. Danas sa ovim svjedočenjem gospodina Kovačevića mi vidimo koliko je priča i politika koju promovira gospodin Andrej Plenković, govorimo dakle o 6 godina vladanja u Republici Hrvatskoj, koliko je pogubna za hrvatske nacionalne interese, za hrvatsko gospodarstvo, ali jednako tako i za životni standard svih naših građana, pa čak i državnu sigurnost. Drago mu je kazao što se odustalo od sprječavanja svjedočenja Kovačevića, jer ako nekome u ovoj državi nije dozvoljeno doći u Hrvatski sabor i obrazlagati svoje stavove, čemu onda demokratska država, poručio je Penava. Ono što je dobro jeste da je danas gospodin Kovačević kao čovjek kojega je između ostalog imenovao i Andrej Plenković i njegova vlada na čelno mjesto JANAF-a, da je danas ovdje s nama i da može svjedočiti o sastancima kojima je sudjelovao, a gdje se odlučivalo o sudbini INA-e, JANAF-a, zapravo hrvatskog gospodarstva. Na novinarski upit Penava je prokomentirao nedavnu Plenkovićevu izjavu o kojoj je predsjednika Domovinskog pokreta, vukovarskog gradonačelnika i zastupnika u Hrvatskom saboru nazvao irelevantnim. Kad govorimo o irelevantnosti, vidim da je vrlo često teza o tome kako je HDZ mene doveo negdje na vlast, govorimo o kontekstu grada Vukovara, pa moram ponoviti da sam ja, odnosno Ivan Penava, nositelj liste koja je HDZ dovela u Vukovaru na vlast. Dakle, HDZ nije bio na vlasti dok nije došao Ivan Penava sa svojom ekipom ljudi. Pa u konačnici to potvrđuje o relevantnosti. Mogu govoriti zadnji izbori gdje sam ja osobno sa svojim imenom, prezimenom, stranka koja nosi naziv Nezavisna lista Ivana Penave, izašao na izbore i tu kod taj HDZ zajedno sa SDSS-om. Kad vas nešto žulja, sekira, imate problem, a nemate argumente, onda napadate na ovakav način. Znam da su aktualnoj Plenkovićevoj politici relevantni partneri Stanimirović, Pupovac, HSLS, no siguran sam da će doći vrijeme kada će ponovno domovinski duh postati relevantan HDZ-u, zaključuje Penava. Obilježena je 31 godina od pada Orlovnjaka, nedaleko Antunovca, farmu Orlovnjak od lipnja 1991. pa sve do neprijateljskog osvajanja branio je svega 21 hrvatski branitelj, čime je i Osijek pošteđen jačeg topničkog djelovanja. Neprijateljski napad počeo je topničkom paljbom od ranog jutra, a oko 13 sati farma je pala. Još uvijek traže se 4 nestalih branitelja. Upozoravamo gledatelje da su neke od snimki koje ćete vidjeti uznemirujuće. Farma Orlovnjak danas kao i prije 3 desetljeća važan ekonomski stup Antunovačkog kraja. No prije 31 godinu bila je i bojište kao i crta obrane ne samo Antunovca već i prilaza Osijeku. 6. listopada oko 8 sati ujutro srpski teroristi, prisjeća se jedan od zapovjednika obrane Stjepan Šerić, počeli su s topničkom paljbom iz pravca Tenje. Oko 13 sati bitke su završile. Neprijatelje u snage koje su napadali, oklopno mehanizirana bojna, 12 mehanizirane brigade, teritorijalna obrana Tenja, dio Arkanovih postrojbi i mehanizirana satnija uz potporu topničkog koje sam naveo, neprijatelj je uspio za to vrijeme ovladati dužinom, vidljivo je crtom dubine 1 km i širine 4 km. Po tom se vidi koliko su se branitelji hrabro branili, dobro bili organizirani, naravno snaga neprijatelja bila veća i to je bio naš prvi križ na našem križnom putu obrane Antunovca. Petomjesečna obrana Orlovnjaka kupila je vrijeme najvećem jugočetničkom cilju Osijeku. Spasili 1500 muznih krava sa ove farme da neprijatelju ne bi one došle u ruke i bili ratni plijen. Zadržali neprijateljske snage da se ne približe Osijeku, jer domet minobacača 120 mm je 6 km.
domet haubica 122 mm je 12 km. Da su se približili bliže, uspjeli bi granatirati grad Osijek, sam centar grada. Ovako su sa dometom, krajnjim dometom topništva, uspjeli djelovati po rubnim dijelovima grada. A najveće čudo u svemu je da su obranu pred svom silom tehnike i ljudstva koju je neprijatelj imao držala samo dva pješačka voda od ukupno 21 branitelja. U obrani Antunovca bio je i današnji župan Ivan Anušić, koji je ponovno istaknuo pitanje nestalih. Dok se te stvari ne riše, vječito će se postavljati pitanje, vječito će se ta tema vraćati nazad. Jednom trenutku ta tema će prevaliti i prevagnuti sve ovo što se do sada događa, ovo gušenje te istine, i onda ćemo imati ponovno isti problem. I poruka i srpskoj zajednici i njihovoj aktualnoj prvenstveno politici koja je vodi je da to moraju reći, jer inače politika koja je pred nama neće biti dobra niti za nas, niti za njih. To je jednostavno prirodni zakon. Ova pitanje nestalih se mora riješiti. Jer vremena je sve manje za one kojima je najviše potrebno doznati te podatke. Nedavno preminuli Ilija Lovrić, dugogodišnji predsjednik udruge nestalih branitelja, do smrti je bezuspješno tražio svog sina. Koji je u vrijeme nestanka na današnji datum imao jedva 18 godina. On je jedan od četiri osobe koje još tražimo sa područja općine Antunovac. A za ratni zločin nad zarobljenim hrvatskim braniteljima, ali i civilima koji su kao radnici stanovali na farmi, po zapovjednoj odgovornosti smatra Marko Krznarić, istraživač i predsjednik udruge Hrvatski domobran Osijek, trebao bi kazneno odgovarati Jovan Rebrača, zapovjednik teritorijalne obrane i predsjednik tadašnje okupirane općine Tenja. Rebrača je vidljiv na snimkama televizije Novi Sad, u kojima se četnici hvale pobijenim hrvatskim braniteljima i civilima. To snimke pokazuju, a na institucijama koji se bave s tim je da dokažu to sve skupa. Mene zanima, je li nekad neko ikada spomenuo tog Jovu Rebraču i njegova djela ovdje što se tiče na području općine, pa do duše tadašnje općine Tenja, tako, koji je on bio zapovjednik. A žrtava ima, hvala Bogu, kako šestoga, tako i ove 11 žrtava koje su našli kod Bobote u onim smeću ili kako se to zove, pa smo ih pokopali ljetos. Dakle, i za njih je odgovoran, i za sve, jer je on bio predsjednik općine. Na snimci su vidljiva zvjerstva koja su počinili pobunjeni Srbi pod vodstvom Rebrače. I ovaj iza kamere kaže, eto, to je taj Mato, njega sam našao, sakrio se iza peći. I onda vidi se, njemu je mozak prosut, ono što se kaže, to je bilo pucanje iz blizine i to je to. Drugi ljudi isto koji leže, to su civili, vojnici su bili na svojim položajima, to je opet druga priča. Ali ovaj, recimo Milan Gajić, on je bio pod kaučom, zavukao se siroma, mislio se sakrit će se ako pod kauč se zavuče. Pokojni Stjepan Bartolović i Emil Dujmović, oni su na pragovima svojih stanova ubijeni. Protiv Rebrače se 1993. vodio kazneni postupak za genocid, no iz javnosti objavljenih podataka nejasno je li aboliran, obzirom da se protiv njega u odsustvu ponovno vodio postupak i 2008. godine, ali podataka javno objavljenih o završetku postupka nema. Kako njegovo ime nije moguće naći na Interpolovoj niti listi tjeralica MUP-a, o ovome smo upit poslali Državnom odvjetništvu i Županijskom sudu u Osijeku. Jovo Rebrača po zadnjim informacijama nalazi se u Engleskoj, no po tromosti hrvatskog pravosuđa kada je u pitanju procesuiranje ratnih zločina, vjerojatno bi bilo svejedno i da se nalazi u čekaonici sudnice. Pravda je, kaže se, spora ali dostižna, a s nepravdom koju život nekada donosi upoznati su i oni koji nemaju svoj dom i topli krevet. Beskućništvo je rastući problem u zapadnom svijetu koji nije zaobišao ni Hrvatsku, u kojoj je ono još uvijek pomalo tabu tema, pa nije poznat ni točan broj beskućnika na hrvatskim ulicama. Danas se obilježava Svjetski dan beskućništva, te je tom prigodom u Osijeku održan 16. nacionalni susret o beskućnicima, a kojim je glavni cilj bio podizanje svijesti. Broj ljudi koji žive na ulici u Hrvatskoj nije poznat, no pretpostavlja se kako je beskućnika najmanje 2000, a još čak 10.000 osoba beskućništvo ili prijeti ili žive u uvjetima koji se pomalo čemu od njega razlikuju. Pandemija, kriza i inflacija zasigurno će u vremenu koje slijedi ovaj problem samo učiniti još većim. U stvari je to periodično i ovisi regionalno od područja do područja u Hrvatskoj, ali ono što se pokazalo je to da je COVID pogoršao situaciju, odnosno dešavalo nam se da kad je trebalo onom jednom periodu krenuti sezona koja
se nije dogodila radi COVID-a. Jedan dio ljudi nažalost nije se zaposlio i radi toga su u stvari završili u beskućništvu, odnosno nisu bili mogućnosti možda platiti podstanarstvo koje su planirali sa sezonom pokriti, pa su se javljali u prihvatilišta prenoćišta. U osječkom prihvatilištu za beskućnike Caritasa broj korisnika iz godine u godinu na otprilike istim razinama, te se kreće između 10 i 15. Različite su uvijek samo životne priče koje su ih dovele u beskućništvo. No u Caritasu Đakovačko-osječki nadbiskupi upozoravaju kako se u kontekstu beskućništva ne govori dovoljno o mentalnom zdravlju. Ja bih rekao da nisu svi pod istim nazivnikom beskućnik, beskućnik, jer oni su sa sasvim drugačijim potrebama i zahtjevima i ja bih rekao da moje iskustvo kaže da nisu uvijek po svojem profilu i životu baš za prihvatilište, nego za neke druge institucije koje su njima potrebne radi njihove, ajde nazovimo tako, resocijalizacije u društvu, odnosno radi njihove potrebe različitih terapija koje oni trebaju. No zato se upravo ovim i sličnim temama prigodom Svjetskog dana beskućništva govorilo na 16. nacionalnom susretu o beskućnicima u Osijeku. U okviru susreta održana je konferencija projekta Nova perspektiva za beskućništvo. Današnje teme u stvari će biti najviše teme vezane uz istraživanja koja su odrađena u sklopu Hrvatske mreže za beskućnike i koje će pokazati vrlo zanimljive podatke. Zatim ćemo nešto vidjeti o novo socijalno inovativnim modelima kao što je Housing First. To je nešto što je novo, što je u našoj državi nešto jako inovativno, odnosno o tome se jako malo priča. Ovaj projekt započeo u listopadu 2020. godine, a glavni cilj mu je razvoj smjernica javnih politika koje će omogućiti povećanje socijalne uključenosti beskućnika u Republici Hrvatskoj. Vrijednost projekta je 3,6 milijuna kuna, a traje do listopada sljedeće godine. Prema najnovijim epidemiološkim podacima, Osječko-baranjska županija ima 61 pozitivan nalaz na koronavirus od 250 obrađenih uzoraka, a dobra vijest je da nema preminulih. Odlazimo sada u općinu Bilje, koja je bogatija za novog poljoprivrednog ljubimca, ovoga puta crvenog i s priključcima. Njegov je zadatak rješavanje poljoprivrednih problema, a vrijedan je skoro milijun kuna. Novi poljoprivredni ljubimac stigao je u dvorište tvrtke Komunalno bilje d.o.o. No ovo poljoprivredno vozilo nije bilo kakvo. Riječ je o zvijeri. Radi se o traktoru Massey Ferguson 5711, to je traktor 110 konjskih snaga sa prednjim priključkom, znači prednjim malčerom i sa stražnjom rasko bočnom kosom. Evo, nadam se da će kvalitetno služiti. Upravo je ova investicija jedna od dugo očekivanih u općini Bilje, a sve u sklopu projekta Hidden Landscape. To je Interreg Mađarska, Hrvatska-Mađarska u suradnji sa svojim partnerima. Vrijednost investicije je preko 1.600.000 eura, od čega evo 300.000 eura otpada na općinu Bilje u sklopu projekta uređenja šetnice i biljske stepe jedinstvenog prirodnog područja. Uspjeli smo doći do toga da nabavimo i ovaj multifunkcionalni traktor. Taj zaista traktor će nam pomoći i našem komunalnom poduzeću oko svih onih radova koji se tiču javnih površina uređenja. Cijeli projekt koji se provodi već 2 godine financiran je sredstvima Europske unije, a od osiguranog iznosa oko 1.000.000 kuna iznosio je traktor. S kojim će se zapravo modelirati naša biljska stepa, odnosno južni dio parcele groblja, gdje zapravo tu stepu prebacujemo i odvajamo od groblja kako bi sam posjet toj stepi bio primjereniji s obzirom da se nalazi na mjesnom groblju. Tako da evo, drago nam je što kao općina uspijevamo pratiti sve natječaje koje izlaze u sklopu projekata, da se uspješno prijavljamo, povlačimo velike količine sredstava iz fondova Europske unije, s čime naravno doprinosimo tome da je što manje opterećenje na naš općinski proračun. Dodali su kako će se ostatak sredstava iskoristiti za uređenje šetnice, vidikovca i revitalizaciju prirodnog područja i da je već sada u planu nova prekogranična suradnja. Osim u strojeve, važno je dakako ulagati i u ljude, a upravo jedan od najvećih izazova investitora u Osijek i Osječko-baranjsku županiju je pronaći kvalificiranu radnu snagu, pogotovo to vrijedi za IT sektor. Dugoročno rješenje je djecu i mlade od najmlađih dana zainteresirati za iznimno tražena područja znanosti, tehnologije, inženjerstva i matematike, odnosno STEM. To je i cilj Go STEM sajma u organizaciji Osječkog Ferita.
Roboti, dronovi, umjetna inteligencija. Današnje igre za djecu u budućnosti će možda postati dobra karijera. Na Go STEM sajmu Osječkog Ferita osmišljen je niz radionica i sadržaja, a sve kako bi se motiviralo osnovnoškolce i srednjoškolce da se zainteresiraju ne samo za upis na tehničke studije i inženjerska zanimanja, već i za STEM općenito. Šta to ovdje radiš i šta misliš o ovim robotima? Pa ja mislim da su jako zabavni. Šta radiš tu? Samo malo vozim ovog robota, očim kako se vozi. I šta kažeš na to, jel ti se sviđa ta robota? Da, sviđa mi se. Sviđa mi se, a ja to želim od uvijek igrati. A šta si radila sad? Igrala nogomet. Sa robotima? Da. Jel bila teško upravljati robotom? Ne. I stvarno želiš jednog dana baviti se baš robotima? Da. Pa čini mi se jako interesantno, zanimljivi su mi i dronovi i mislim da bi trebalo biti jako zanimljivo. Možda planiraš upisati neki fakultet koji je eto sa STEM područjem? Planiram medicinu. Isto potreban STEM i za to? Da. Meni je sve za sad zanimljivo. Najzanimljiviji su mi roboti normalno i kod, zainteresiran sam u to. Pa to bi volio naučiti jednog dana. Razmišljaš li možda upisu fakulteta sa nekakvog STEM područja? Pa da, nisam sad još siguran u koje, ali znam da ću ići fakultet neke. Osim učenika osnovnih i srednjih škola Osječko-baranjske županije, sajam su posjetili oni iz cijele Slavonije i Baranje. Organiziran je u suradnji s Centrom kompetencije Osječke elektrotehničke i prometne škole, a koji je također odskočna daska za promociju STEM-a. Naših učenika dosta upisuje, znači negdje oko 50% upisuje Ferit, tako da evo možemo reći da je i ovo jedna manifestacija koja pokazuje mogućnost uključenja i nastavka obrazovanja. Go STEM sajam podržali su i grad Osijek i Osječko-baranjska županija. Zamjenik gradonačelnika Dragan Vulin ističe kako se bez većih kvota i više studenata koji će završiti STEM teško može očekivati nove investicije. U nedavno objavljenoj studiji koju Ferit provodio, dakle vidimo koliko nam nedostaje kadrova upravo iz ovoga područja, a to je značajan broj, značajan nedostatak, stoga evo svaka aktivnost ove vrste koja će zainteresirati mlade za bavljenje ovim područjem, dakle za srednjim tehničkim školama, ali ono posebno što je važno za fakultetima koje obrazuju u STEM području je iznimno važno. Jednu stvar želim istaknuti, da je vrlo važno raditi sa talentiranom djecom i otkriti njihove darovitosti, jer oni će biti lokomotiva razvoja za svu ostalu djecu koja idu s njima u razredi, koji se bave i sa svim drugim stvarima. STEM je izuzetno važan i Osječko-baranjska županija će dati potporu svima onima koji u ovom smjeru rade. A u tom smjeru svakako radi organizator današnjeg Go STEM sajma, Osječki Ferit, koji je ove godine upisao čak i veći broj studenata nego prošle, no nailazi i na brojna ograničenja, najveće od kojih je nedostatak fizičkog prostora za studije, no on bi se trebao riješiti izgradnjom nove zgrade fakulteta. Trenutno se izrađuje projektna dokumentacija, ići ćemo na izmjene lokacijske dozvole u skladu sa rastom tržišta rada koje smo detektirali provedbom istraživanja i izradom studije. Uočili smo da će predviđeni kapaciteti biti nedostatni, tako da smo u ovom trenutku koji je bio, ajmo reći, krajnji trenutak da se odlučimo, krenuli u preprojektiranje, dodavanje još jedne etaže. Početkom sljedeće godine bit će ishođena građevinska dozvola i završen izvedbeni projekt s kojim će aplicirati za sredstva za izgradnju. U Osječko-baranjskoj županiji pak najavili su kako počinje i izgradnja regionalnog znanstvenog centra Panonske Hrvatske u Josipovcu Punitovačkom, vrijednog 3 milijuna eura, a što bi također trebalo dati veliki poticaj razvoju znanosti, tehnologije, inženjerstva i matematike u istočnoj Hrvatskoj. STEM područje je bez sumnje važno, no bitno je i pružiti topli obiteljski dom djetetu kojemu je to u tom trenutku najveća želja, a to je zasigurno jedna od najljepših stvari kod udomiteljstva. Centar za pružanje usluga u zajednici Klas je organizirao je u Osijeku piknik s udomiteljima na koji su pozvali sve zainteresirane na druženje i igru. Cilj je bio u neformalnom okruženju izvan tribina i konferencija osvijestiti građane o važnosti udomiteljskih obitelji u zajednici. Ljubica Čeferin iz Čepina svoju udomiteljsku priču počela 2004. godine kada je udomila dva dječaka. Nema ljepšeg od pružanja ljubavi djeci koja to trebaju, kaže Ljubica, kojoj je prvi puta želja za udomiteljstvom došla još 1993. godine kada su djeca iz doma imala božićnu predstavu u crkvi. Pitaju su djevojčicu što ti želiš za Božić, a ona je rekla da ja bih željela imati mamu. I mene je to
te riječi su me pokosile. Došla sam kuć plačući kod mame, rekla sam da imam mjesta u kući, tek smo se uselili 90. u kuću, da imam mjesta u kuću ja bi je uzela sebi, ja bi je bila mama. Međutim, nisam imala, tek smo se uselili, djeca moja su bila u jednoj sobici. 11 godina kasnije udomila je dvoje, a godinu dana kasnije još jednog dječaka, no tu nije stala. Sedmero ih je, eto, do sad. Kod mene su četvero, s tim da je jedan dečko koji je došao 2004. je došao i on je još uvijek kod mene. Sad ima 28 godina, više nije udomljen, to je moje dijete. No osoba poput Ljubice u Osječko-baranjskoj županiji sve je manje. Broj udomitelja u padajućem je trendu. Sud kad donese odluku da dijete treba biti smješteno, u biti nema liste čekanja. Znači, dijete se treba smjestiti. Sad kažem, svi radimo na tome da imamo dovoljno udomiteljskih obitelji. Postoje, naravno, vrlo je važno nekada da djeca ne idu u druge županije, da budu na svom području, ako im je mogućnost takva da bi trebali raditi na poboljšanju kvalitetne odnose sa svojim biološkim obiteljima, da se olakša i taj dio komunikacije, viđanja, susreta. Tako da, evo, kažem, definitivno Osječko-baranjska županija nema za sada trend povećanja udomiteljskih obitelja, to nam je cilj. Iako točan podatak Klasiju nije poznat, pretpostavka je da je oko 100 udomiteljskih obitelji na području županije. Pomoću ovakvih prigodnih događanja pokušavamo kroz naš projekt Podržimo i snažimo dijete i obitelj da povećamo broj udomitelja, nadamo se i posvojitelja. A za to je, smatraju centru, potrebna bolja informiranost. Osječki veslački klub Iktus u subotu organizira tradicionalnu Miholjsku regatu. Najavljen je dolazak 9 ekipa iz Hrvatske i inozemstva, a nastupit će i veliki broj najmlađih članova kluba. Posebna atrakcija bit će Iktus Challenger, revijalna utrka nekih od najboljih svjetskih veslača i sportaša. Već godinama na kraju veslačke sezone Osječki Iktus domaćin je Miholjske regate. Ove godine ona će biti u znaku velikih jubileja, 130 godina organiziranog veslanja u Osijeku i 50 godina Iktusa. Veslački klub Iktus osnovan je 1972. godine i kroz svoju 50-godišnju dugu tradiciju apsolutno je postao jedan sinonim za akademski i sportski evropski Osijek kakav on danas jeste. Tom prigodom mi ovaj vikend 8.10. obilježavamo Miholjsku regatu i Iktus Challenge kao revijalnu utrku. Najmlađi članovi kluba imat će priliku pokazati svoja znanja i veslačke vještine, a uz njih nastupit će i veslački timovi iz Hrvatske, Srbije i Slovenije. Imat ćemo preko 100 natjecateljica i natjecatelja u 12 utrka, tako da mislim da možemo, da ćemo uz roditelje koji će sigurno uživati u ovim utrkama vidjeti svoje potomke kako uživo rade na vodi, dobre utrke, dobre zaveslaje koje će na kraju krajeva biti podloga za sve ono što će nas čekati u sljedećim godinama, znači to su sve djeca od 15 do 17 godina. Kao posebna atrakcija najavljena je i revijalna utrka nekih od ponajboljih svjetskih veslača, Valenta Sinkovića, Damira Martina, Davida Šajna, Patrika Lončarića, Ivana Pitona i Ivana Ante Grgića. Biće to i prilika za promociju fair playa, projekta Veslaonica i zdravog načina života, a sve uz potporu grada i županije. Znamo koliko je veslački klub Iktus imao i olimpijaca i osvajača medalja na međunarodnim i domaćim planovima i taj klub je veliko značenje za sport Osječko-baranjske županije. Osječko-baranjska županija je bio partner, suradnik, suorganizator mnogih događanja u povijesti, tako će biti i nadalje. A posebnost ovoga challenge-a i Miholjske regate je što smo to upotpunili ono što je interes Osječko-baranjske županije i grada Osijeka kroz školski kroz Osječko-baranjske županije za školsku godinu 2022-2023. Sretan sam što mogu biti dio, odnosno mi kao zajednica i grad možemo biti dio ove neprekrasne priredbe i dva prekrasna jubileja koje slavi veslački klub Iktus, znači 130 godina organiziranog veslanja i 50 godina samog Iktusa. Ono što bih želio naglasiti, lijepo je što možemo ugostiti samu kremu, reću, hrvatskog veslanja u našem Osijeku.
sretan sam što imamo to u našem gradu. Volio bih i pozvao što veći broj gledatelja da dođu i poprate to. Natjecateljski dio programa počinje u subotu u 12.30, dok je revijalna utrka u 16.45. Nakon veslanja rukomet u utakmici četvrtog kola prve hrvatske ženske rukometne lige, Osijek i Lokomotiva unaprijed su odigrali susret u dvorani Zrinjevac. Favoritkinje iz Zagreba su pobijedile rezultatom 22-18, ali su Osječanke ipak pružile dobar otpor jednoj od dvije najbolje hrvatske ekipe. Nikada teže do pobjede nisu došle igračice Lokomotive protiv Osječanki i slavlje gošći na Zrinjevcu bilo je izraženo sa svega 4 gola razlike. Odličan je bio start u utakmicu domaćih plavih, koje su vodile sa čak 5-1 i tako uhvatile Lokosice na spavanju, pa su imale cijeli prvi dio prvog poluvremena vodstvo od 2 i 3 gola razlike, a onda su gošće ubacile u brzinu više i do odmora uspjele preokrenuti rezultat i na poluvrijeme otići sa 10-7 za njih. U nastavku ogleda ipak Lokosice drže razliku, ali se ne odvajaju previše, a Osječanke pak nisu imale snage u samoj završnici dodatno zakomplicirati utakmicu. No nastup i borba protiv Zagrepčanki za mladi Osijekov sastav može biti samo veliki poticaj za sljedeće utakmice. Najefikasnija igračica kod Osijeka bila je Lea Hren sa 5 golova, dok je najbolji strijelac utakmice bila Stela Posavec iz Lokomotive sa 7 pogodaka. Čestitke djevojkama na borbenosti. Imali smo svojih grešaka, ali nismo odustajali, borili smo se do zadnje minute. Izgubiti 4 razlike stvarno je napredak što se tiče nas, obzirom da smo pomlađeni, a njihova ekipa se ipak sastoji od dosta reprezentativki i daleko od toga da su iskusnije od nas, ali kao što smo i rekli, iz Zrinjevca nitko neće odnijeti bodove tako lako i borit ćemo se od prve do zadnje minute za svoje bodove u ovoj sezoni. Prvo bih htjela čestitati svojim suigračicama na krajnjoj pobjedi, nije bilo dobro, nismo pogađali zicere, obrana je dobro, golman nas nije baš pratio, no sami smo krivi zbog naših profulanih zicera. Nadam se da ćemo dalje puno bolje, ne smije nam se ponavljati ovakve situacije, trebamo lako riješiti utakmicu u početku da možemo mirno završiti. I za kraj čestitam protivnicima i svojim curama na pobjedi. Odigrali smo jednu po meni dosta opet promjenjivu utakmicu u prvom poluvremenu. Prvih 10 minuta smo odigrali odlično, imali smo i prednost od 4-5 golova razlike, držali smo dobar ritam i onda nam se jednostavno dogodio neki pad u igri gdje za 18 minuta nismo uspjeli zabiti gol, Lokomotiva je to kaznila, otišla na 3 gola razlike, u drugom poluvremenu smo malo smirili tempo, odlučili smo se probati malo više igrati na široke pozicije, to nam je relativno dobro prolazilo. I onda eto, uz par nesretnih situacija, promašenu kontru, 2 prijestupa, nažalost nismo uspjeli preokrenuti utakmicu u svoju korist. Lokomotiva je s ovom pobjedom skočila ispred Podravke na prvo mjesto na ljestvici sa sve 4 ostvarene pobjede, ali imaju i utakmicu više, dok je Osijek ostao na 8. mjestu s 1 pobjedom, 1 remijem i 2 poraza. U sljedećem 5. kolu 15. listopada Osijek gostuje kod ekipe Umaga. Ljubitelji vinila pozvani su u subotu na 3. sajam gramofonskih ploča koji će se održati kod Osječkog Eurodoma od 10 sati. Hoće li vrijeme poslužiti, doznaćemo u prognozi Kristijana Bužarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, ujutro mjestimično s maglom. Vjetar slab istočnih smjerova. Jutarnja temperatura između 6 i 9, a najviša dnevna od 20 do 23 Celzijeva stupnja. U Osijeku i okolici sutra će također biti pretežno sunčano, ujutro ponegdje s maglom. Vjetar slab istočnih smjerova. Jutarnja temperatura će se kretati od 7 do 9, a dnevna od 20 do 22 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti povoljna. U subotu će biti djelomično sunčano, ujutro ponovno ponegdje može biti magle. Puhat će slab jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura između 6 i 9, a najviša dnevna od 20 do 22 Celzijeva stupnja. U nedjelju će u noći i ujutro biti umjereno do pretežno oblačno, ponegdje uz malo kiše, a danju djelomično sunčano. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura između 9 i 12, a najviša dnevna od 18 do 21 Celzijev stupanj.
najnovijim informacijama o vremenu stigli smo do kraja i ovih vijesti. Budite s nama i sutra u isto vrijeme, a do tada vas pozdravljamo. Doviđenja.